našeg igrača, to je Davor Dominiković, koji ima jednu super zgodu sa Novakom Đokovićem zapravo. Pa je, to je istina. To je bilo jako smiješno. Ja do duše sam odradio, to je bilo 2008. godine, pripreme za Peking. Ja sam odradio pripreme, tad sam bio klinjo doslovno i bio presretan, što sam uopće bio dio te mm -hmm. reprezentacije. Ovaj, prije svega, znači, radilo se o tome, tako mi je rečeno, bar davor dominiković je sreo novaka đokovića i nova će ja sam davor rukometaš ovo ono međutim novak stvarno prati naš sport i ovaj, on je prepoznao odmah koji je davor i on je njemu rekao ajde ovaj da napravimo jednu, jednu foru kad mi budemo u, u toj menzi mi ćemo sjedi za stolom vidjet ćete da je cijela ekipa dođe mi i pita gdje je davor u slikamo i tako je bilo dolazi novak đoković za stol sjedi cijela ekipa i dečki, oprostite, jer ovdje je Davor Dominiković. I Davor kaže, kao, tu sam. Kaže, on se slikati. Kad je Davor, kao, oprosti, jer vidiš da jedem. I kao, Novak, oprosti, on okay, okreni se čaj. i svi, ono, kao, Davor, jesi normalan, pa to je Novak Đoković. Baš tamo je brigada Novak Đoković. I tako je ta fora ispala, nevratno smiješna, da bi četiri godine kasnije dolazi, opet pita mi, smo, dje, mi, smo, dje, mi smo došli u London, tad na Olimpijadu, i dolazi opet Novak Đoković, kao, je, momci, gdje je, je li još igrao ovaj Davor tu? Kao mi, ma nije, nije, i tako sam prisjetio toga, mislim, to je bilo nevjerojatno smiješno u tom trenutku, ali to je ono što nas sportaše i poveže, jer sport te odgoji u jednom drugom smislu, nije samo ni financijski, ni ovako, ali to što nešto što te od malena odgaja to društvo u slačionici, tako dakle da za frakancija, to, je, to vrijedi više od svega.